Prije nego se okrenemo razgovoru u studiju, jedna kratka analiza. Naime, bilo je zanimljivo promatrati proteklih dana kako građani kupuju i to kupuju sve, čini se i što im treba i što im ne treba. Naime, analiza potrošnje za vrijeme krize zbog koronavirusa izrazito je zanimljiva. Naime, u prva tri tjedna takozvanog korona shoppinga zanimljivo je da vino i žestoka alkoholna pića rastu većom stopom rasta u odnosu na rast, recimo, kategorije sapuna o kojem se jako puno govori. Kao što sam rekao, to pokazuje istraživanje GFK. Ukupno smo naime potrošili 300 milijuna kuna više na hranu, piće, osobnu njegu i kućnu kemiju u odnosu na prošlu godinu u ovom razdoblju. Najveći dobitnik je očekivano tržnica, odnosno gubitnik, pardon, s padom vrijednosti od 8%. Podsjetimo, one su i dalje omogućeno im je da rade, ali eto, svejedno gube. Najveći dobitnici su dućani. Konzum, Super, Konzum, Klik, Plodine, Špar, Tomi, DM i Bipa, s tim da treba svakako naglasiti kako raste udio kupovine preko interneta. Što se tiče same demografije, odnosno tko kupuje i koliko troši, zanimljivo je primijetiti da osobe do 34 godine života praktički troše isto. Nisu potrošili niti kunu više u odnosu na onaj period gdje nismo imali pandemiju. Kupci od 35 do 44 godine života blago su povećali svoju potrošnju, a stariji od 45, oni koji polako ulaze u onu najrizičniju skupinu građana pogođenu koronavirusom, su značajno više potrošili u ovom takozvanom korona shoppingu. I sada dolazimo do možda najzanimljivijeg dijela, a riječ je o top 20 namirnica. Ono o čemu smo često govorili, WC papir, ne nalazi se u prvih pet. Među prvih pet tu je sol, smrznuta gotova jela, delikatesne gotove salate, konzervirano meso i zanimljivo na petom mjestu sajder. Idućih pet, brašno i kvasac, o kojima se govori pogotovo posljednjih dana, tu su dakle na šestom i sedmom mjestu, zatim riža, konzervirano voće i povrće i tek na desetom mjestu nalazi se šećer. Dolazimo do idućih pet kategorija, to su na 11. i 12. mjestu vino, konzervirana riba, gotovi kolači, zatim žestoka pića tek na 14. mjestu te kreme, losioni za njegu tijela. I posljednjih pet što se tiče ovih top 20, osvježivači zraka, juhe, šumeće, vitaminske tablete, sredstva za WC i tek na 20. mjestu nalazi se sapun. Zanimljivo je promatrati ove podatke, koliko ponekad i sama medijska izvješća znaju odskakati od onoga što pokazuju istraživanja, ali u svakom slučaju 300 milijuna kuna potrošeno je više. Mi se sada okrećemo temi gospodarskih mjera. Čuli smo ranije koliko su sami poduzetnici nezadovoljni. Sa mnom u studiju je Andrej Grubišić. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Odmah za početak pitanje za vas. Često kada ste ovdje u studiju znali gostovati oko brojnih drugih tema, nekako zajednički nazivnik bio je državo makni se. Kada god interveniraš, učiniš nekakvu štetu. Sada čini se, otkuda god da dolaze u nekakve molbe, to su molbe za što većom intervencijom. Da, niste dovršili samo moja razmišljanja do kraja. Država makni se, ali mi vrati moje novce. Dakle, ja ne tražim državu da se petlja. Sve mjere koje mi ovdje predlažemo je da nam vrate naše novce. Dakle, mislim da je totalni gubitak vremena u javnom diskursu raspravljati ovih 63 više ili manje nonsense prijedloga. 99,9% svega onoga što je rekao gospodin Bujas bezuvjetno potpisujem. Osjećam potrebu možda još neke stvari do kraja izartikulirati. Dakle, apsolutno je razvidno da količina medijske prisutnosti i komunikacije od strane vlade i predstavnika države na stranu zdravstvene djelatnike i ostavljanje percepcije koju razinu pažnje pridaju ovome problemu i prijedlozi koji su zapravo dani zapravo sugeriraju da je netko, da ovdje se ne zna tko je lud, a tko je zbunjen. Ovi prijedlozi sugeriraju da su u većoj mjeri oni ozbiljno detačirani od realnosti, odnosno da ovo meni se više izgleda kao nekakav balon koji je pušten da bi se vidjelo koliko će biti negativna reakcija. Nijedna od ovih 63 mjere koje su ovdje bile napisane zapravo neće utjecati na smanjenje porezne presije i smanjenje državne potrošnje, što zapravo nama ostavlja
Ništa drugo zaključiti nego u Hrvatskoj vjerojatno kada bi pala i atomska bomba, ona ne bi bila dovoljan trigger da bi se diralo u prava javnoga sektora. Dakle, ja ću vam pročitati mjere koje smatram da su potrebne, pa ćete vidjeti da zapravo većina tih mjera, uopće ne zagovaram prisustvo države, nego samo da mi vrati ono što sam i onako uplatio. Dakle, prva stvar je 100%-na porezna olakšica, ne nonsens o odgodi, jer mi imamo 3 mjeseca ili 4 problema sa cash flowom, ali to nije pomaknuti cash flow u desno, pa ćemo mi to nadoknaditi naknadno. Mislim, vi ako niste konzumirali nešto u restoranu ili kupili od mene neki konzultantski proizvod u ovom mjesecu, nećete kupiti 4 za 4 mjeseca. Dakle, nikakva odgoda, potrebno je uvesti break, odnosno tax relief. Dakle, u 100%-nom iznosu za sve i građane i poduzetnike po svim osnovama minimalno 2 mjeseca, vrlo vjerojatno 3 mjeseca. To bi bio, kolega Marić je rekao da očekuje nekakve mjere u iznosu 30 milijardi kuna. Jedino što nije rekao da to nije 30 milijardi kuna vraćanja novaca i smanjenja državne potrošnje. Nego manje prihoda za državu. Ne. Država se uopće ovdje ne odreće prihoda. Ona govori o odgodama, a ne o odricanju prihoda. I to upravo je najveći ovoga problem. Dakle, ne tražimo mi da se petlja. Pustite nas da se kobeljamo van iz svojih problema, ali nam vratite, odnosno ostavite nam naše. Ali kako ćete se iskobeljati iz problema, recimo da država i pristane na tako nešto? Kako ćete si osigurati likvidnost? Dopustite da vam pročitam mjere, pa ćemo ih staviti onda u kontekst. Dakle, 100%-na olakšica, dakle, na minimalno 2 do 3 mjeseca. Moja procjena je da će to negdje biti oko 20 milijardi kuna manje priljeva u državni proračun. Istovremeno treba pod hitno od ponedjeljka smanjiti 20% plaće u javnom sektoru. Dakle, javni sektor ne može ponovo u ovoj situaciji koju imamo, gdje i premijer sam konstatira da imamo situaciju kakvu imamo neviđenih razmjera, gdje liječnici, znanstvenici konstatiraju ovoga isto, ne može javni sektor se ponašati kao što se ponašao u periodu između 2009. i 2015. godine, kada je 200.000 ljudi u privatnom sektoru dobilo otkaz, a javni sektor u najširem smislu riječi ostao na plus minus 400.000 ljudi. Znači, to je prva mjera. Druga mjera je u cijelosti ukidanje predujmova poreza na dobit, o tome su govorile i kolege. Kao trajna mjera, to je apsolutno nonsens koji je izmišljen u Hrvatskoj kako bi se država hranila, jer su uvijek potrebni ovoga prihodi. Kolega je to dobro ovoga objasnio. Ne možete vi prejudicirati koliko ću ja zaraditi ove godine, pa ukoliko zaradim manje, onda ćete vi meni možda vratiti neku ovoga razliku. Ali ja u međuvremenu mogu i propasti, jer mi upravo ti novci koje nisam zaradio, vi mi ih uzimate, nedostaju. Treća mjera koja je jako bitna je plaćanje PDV-a po naplati potraživanja. Isto što traže kolege poduzetnici. Da, mislim, ovaj tekst je javno dostupan, pa vjerujem da su se i svi međusobno iskonzultirali, što je apsolutno dobro. Trebamo se sada ovoga ujediniti u potpunosti. Znači, zašto je bitno plaćanje PDV-a po naplaćenoj fakturi, posebno u ovim okolnostima? Prvo, ono je nepravedno. Dakle, se ja nisam naplatio da se državni birokrat naplati, ali posebno je bitno u ovim okolnostima. Naime, što se danas događa? Mene je strah isporučiti proizvod ili uslugu vama, jer sa njim ide faktura. Na toj fakturi je PDV. Ja taj PDV moram platiti. Ja se susprežem od izdavanja takvog proizvoda ili usluge zajedno sa fakturom, jer se bojim da vi nećete biti u stanju meni to platiti možda 90 ili 150 dana. I radimo začarani krug. Kada bi ja znao da vama mogu dati robu i da sam spreman čekat koliko treba, ali bar znam da ne moram platiti ovoga PDV. Ja guram vas u proces, vi gurate u proces nekoga druga i taj kotač u ekonomiji se nastavlja obrtati. Ovako je sasvim sigurno da će stat ili će se okretati puno manje nego što bi trebalo. Treća mjera je apsolutno linearno preko noći, bez puno akademskih rasprava, smanjiti sve trošarine na apsolutno sve proizvode. Od kave, šećera, kave, šećera i svih drugih gluposti na koje se obračunavaju trošarine, ne zato što neko brine o mom zdravlju, nego zato što država uvijek traži što bi mogla oporezovati. Država ubire preko 15 milijardi kuna na trošarine. Preko noći 30% treba ovoga srezati. Četvrta mjera je spuštanje poreza na dobit na 12% sa retroaktivnom primjenom na 2019. godinu. Dakle, mi smo sada u doba godine kada radimo finalne obračune za prethodnu godinu. I sada će se vidjeti koliko si imao dobit u 2019. godini i jedan dio hrvatskih poduzetnika, posebno veći, će platiti 18% poreza na dobit. Odnosno, razliku
koju će morati eventualno nadoplatiti mimo ili povrh onih predujmova koje su već uplatili. Dakle, porez na dobit je već zapravo plaćan tijekom ovog razdoblja za 2019. godinu, sad tek radimo konačni obračun. Ali ono što nam je bitno, da se konačni obračun ne napravi po stopi od 18%, nego po stopi od 12%. Tako da svi koji eventualno imaju nešto za nadoplatiti, ne moraju nadoplatiti ovoga ništa. I drugi razlog zašto je to bitno, država nas cijelo vrijeme i u dobrim i u lošim vremenima diskriminira. Neki plaćaju 12%, neki plaćaju 18%. Slušamo neke bajke zašto je to 12, zašto 18. Svi trebamo plaćati istu stopu po mogućnosti što je moguće manje. Ovo je idealna prilika da se smanji na 12% za sve, gdje bi se ispravila nepravda, ali bi se i direktno tegerirala pomoć u ovom trenutku. I još imamo dvije stvari. Porez na dohodak treba smanjiti na 12%, ukinuti stopu od 24-36%. Dakle, što je moguće više osloboditi i rasteretiti taj nesretni rad u Hrvatskoj. Hrvatska ima paradoks malih neto plaća, a skupoga rada. Zašto? Jer dobar dio onoga što radnik ovoga zaradi zapravo mu uzme država. I konačna stvar je, želimo ukidanje poreza na dividendu i kapitalnu dobit. Hrvatski poduzetnik prvo je prisiljen sebi isplaćivati plaću i na to platiti poreze i doprinose, a ne radim za plaću nego za dobit. Kad ostvarim dobit, prisiljen sam platiti porez na dobit, a kad si želim isplatiti dobit, moram još platiti porez na dividendu i pripadajući prirez. I konačno, kolege su to spomenule, ja mislim da je krajnje vrijeme da ovaj teror koji na nas se izvršava, koji nemamo veze sa nekim udrugama poput turističkih zajednica, Hrvatskih šuma i različitih drugih gluposti, uključujući Hrvatsku gospodarsku komoru, to one interesne skupine koje imaju interes od toga moraju na bazi slobodnog izbora odluči žele li to financirati ili ne žele. Samim time će vjerojatno biti i kritičniji u smislu onoga što dobivaju nazad. I jedna od apsolutno krucijalnih mjera. Dakle, ja sam apsolutno veliki protivnik državnog subvencioniranja i financijskih dotacija na selektivnoj bazi. Mi ponovo imamo situaciju da je neki državni birokrat odabrao kriterije za koga on misli da je u problemu ili da mu treba. Ma koji je to državni birokrat koji u roku dva dana ima kompletnu analizu i da on zna šta je pravilno, kome treba nešto? Ministar rada je rekao da su fleksibilni, da se neke stvari mogu mijenjati u hodu i vjerojatno hoće. Ali ajmo samo na brzinu proći neke od ovih mjera, odnosno potencijalnih. Jeste li vi radili nekakvu analizu koliko bi državu na prihodovnoj strani oštetilo ove mjere? Koliko? Znači ovako, znači ona prva mjera je otprilike 20-ak milijardi. Sve skupa, imate li kumulativno iznos? Oko 30 milijardi. Znači isto ovo kao i Marićevo. Da, samo Marić, ono što je rekao Marić, nema veze s ovim što ja govorim. Dakle, ja ovdje govorim da stvarnog keša koji neće doći u državnu blagajnu, nego će ostati hrvatskom gospodarstvu da se oporavi. Ali što će mu ostati zaista? Jer ako posla nestaje ga gotovo u svim branšama. Problem će biti likvidnost, država vama oprostila ili odgodila. Da li smatrate da bi država možda trebala upumpati neki novac? Pitanje. Kada će problem biti veći? Ako mi ostavite 30 milijardi kuna ili ako mi ne ostavite 30 milijardi? Ja imam problem već sada, zajedno sa svim drugim poduzetnicima. Mislim, imate problem sa likvidnošću. Jer... Apsolutno. I zato tražimo da se naše... Ali ove mjere koje ste naše... mi predložili neće vam... neće? Ukoliko nemate posla, neće. Vama neće, vi nećete imati nikakve prihode. Ali barem će mi, ako imam bilo kakove i najmanje rezerve, će mi pomoć da sa tim rezervama koje imam i sa stvarima koje ne moram platiti... Što je s onima koji nemaju rezerve, a znamo da su brojni? Treba li država upumpati određenu količinu keša kako bi potaknula likvidnost? To vam je, ne samo puštati sredstva, nego dodati sredstva. Zadnja mjera vam je to. Zadnja mjera vam je to. Dakle, ovo što država sada je rekla da će davati 3250 kuna onima za koje ona ovoga smatra je diskriminatorna. Ponovo. Svi su u privatnom sektoru više ili manje pogođeni. Apsolutno ići na ovoj selektivnoj bazi koji je pogođen više, koji je pogođen manje. Dakle, moj prijedlog je svim zaposlenima u privatnom sektoru 3 mjeseca po 3250 kuna, ne poslodavcu, zaposlenom. Dakle, ja kao poslodavac znam da je on u 3 mjeseca dobio 10.000 kuna. To će otprilike koštati državu 10 milijardi kuna. To je tax refund. Dakle, to je povrat novca. Dakle, to kao liberal, tržišni, ekonomski, je upravo to tražim u dobrim vremenima.
Sada kada je voda došla do ovdje, ja kažem, gledaj, možete li bar sad to napraviti u lošim vremenima, jer vam sad moramo objašnjavati zapravo gdje su dobrim dijelom naši ovoga novci. Razgovarat ćemo opet, ukoliko barem djelomično vlada posluša ovakve savjete. Oni jesu u ovom trenutku, barem se čine, radikalni s obzirom na mjere koje su ponuđene. Hvala vam lijepa na ovom gostovanju danas. Hvala vam na pozivu.